gospodo, ja vas molim za nekoliko trenutaka pažnje. Nadam se da ste zauzeli svoja mjesta, koje još niste, evo dajem vam još jedan vrlo kratki rok. Dragi prijatelji Hercegovke i Hercegovci, uvaženi gosti i svi dragi prijatelji, ja vas molim da pozdravimo domovinu sa najljepšom pjesmom Lijepa naša. Lijepa naša domovino, o junačka, zemljo mila, stare, stare djedovino, da bi vas da sretna bila, mila. Da još kratko ostanete stajati na svojim mjestima. Otpjevali smo Lijepu našu, a sada je onu što vam je srcu mila sigurno svima. Dakle, opće je prihvaćena pjesma kao hercegovačka himna Dođi da vidiš. A vi naravno svi malo lijepo zaplješite. Dođi da vidiš, dođi da se vidiš i poželjet ćeš ovdje da živiš. Da ti se dijete u miru rodi, živi u ljubavi i u slobodi. Slobodi, Bože,
smokle kameni vino. Hvala lijepo. Ja ću vas zamoliti da još kratko, vrlo kratko ostanete stajati na svojim nogama, jer ovakav događaj kao što je Hercegovačko silo znači jednom svečanošću, a samim time bi trebali odati počast svima onima koji danas nisu s nama. Molimo vas da minutom šutnje odamo počast svim poginulim hrvatskim braniteljima, umrlim članovima udruge Herceg Stjepan, te prvom hrvatskom predsjedniku dr. Franji Tuđmanu. Neka im je vječna slava i hvala. Kao što sam već rekao, dame i gospodo, dragi prijatelji, dragi Hercegovke i Hercegovci, čast mi je da vas mogu pozdraviti kao voditelj programa na 20. jubilarnoj proslavi Hercegovačkog sila ovdje u Požegi, u Požeško-slavonskoj županiji. Vjerujem da sad svi gledate ovako u mene, pa šta je sad ovo? Ovaj mali tu stoji, vodi program. Pa ja ću vam je ispričati kako se to sve to tu dogodilo. Organizacijski odbor je imao problema u potrazi za voditeljem i tu je moj prijatelj, dragi načelnik iz Velike u organizacijskom odboru, pa imam ja jednog dečka, pa nema on baš iskustva, pa nije radio, pa ali zna on to, i svira tamo i pjeva. Pa oni svi nekako u organizacijskom odboru, pa dobro, Vlado, sve okej, ali kako sad? Pa ima on svoju jednu prednost, pa koja je? Pa naš je. Jednoglasno, odmah ručice gore. I zato sam ja danas tu i nadam se da mi nećete zamjeriti na mojim, eto, malim možda greškicama, pa ja sam vaš na kraju krajeva. Ovdje smo se okupili stvarno svi iz cijele naše županije, ali i šire, i moja je zadaća da ja pozdravim sve vas skupa koji ste došli i podržavate ovo sjelo. A pogotovo trebamo pozdraviti goste koji su došli s nekih viših instanci iz daleka, pa vas molim za nekoliko trenutaka pažnje. Ja vas molim da po redu jednim velikim pjeskom pozdravimo potpredsjednika Hrvatskog sabora, profesora Ivana Tepeša. S nama su i saborski zastupnici Pero Ćorić, Franjo Lucić, Leon Žulj, Tomislav Čuljak. Tomislav Čuljak je također tajnik HDZ-u, pa eto, molim jedan veliki pljesak za sve naše zastupnike koji su s nama. A imamo tu i domaće snage, pa pozdravljam ovim putem još jednom sve skupa njih. Zatim su s nama i brojni generali Hrvatske vojske, molim me jedan veliki, najveći aplauz za njih. Također pozdravljam sve gradonačelnike i načelnike općina u našoj županiji sa svojim zamjenicima. Ja veliki pljesak i za njih. Sa večeras s nama također izaslanik gradonačelnika grada Zagreba Zdenko Antunović i zastupnik u Skupštini grada Zagreba, Robert Balić.
Također su s nama i predstavnici vjerske zajednice, Katoličke crkve, naši župnici, pa molim jednim velikim pljeskom da i njih pozdravite. Oni će nam učiniti čast i zajedno s nama moliti prije večere. A također pozdravljamo i predsjednika Ramske zajednice, Dragana Kapčevića, te Mirka Stilinovića i Zvonimira Čorka, predstavnike Ličke zavičajne udruge Vila Velebita. Ja se nadam da nismo nekoga zaboravili, ako jesmo, nije namjerno. Još jednom sve skupa vas pozdravljam, svi ste nam jednako dragi i važni i svaka funkcija u vašem životu je naša funkcija i želimo vam svima najbolje u vašem životu. Ja se prije svega želim i moram zahvaliti organizacijskom odboru udruge Herceg Stjepan koja mi je dala priliku da vodim Hercegovačko stilo, što je za mene posebna čast. A sam taj organizacijski odbor i udrugu Herceg Stjepan nesebično i teškom mukom vodi i predsjednik koji daje sebe u potpunosti. Ja vas molim da pozdravni govor predsjednika i njegovo pozivanje na pozornicu pozdravite velikim pljeskom. Neka na pozornicu dođe i pridruži mi se Marinko Markota. Dame i gospodo, dragi prijatelji, dragi Hercegovci, prijatelji Hercegovaca, sve vas najsrdačnije pozdravljam u ovoj prekrasnoj travanjskoj noći, u slavonskoj noći, gdje želim da osjetite toplo hercegovačko srce ovdje, u ovom zraku koji udišete i u vašem srcu koje večeras kuca. Evo, 20 godina je prošlo od prvog sila, mnogi kažu, onako u šali, kaže, sve zlo dolazi iz Pleternice. I prvo, hercegovačko silo je baš bilo održano u Pleternici, ono tako emotivno, s puno naboja, tako da spamtimo svako silo koje se dogodilo u ovih 20 godina, svako je bilo posebno na svoj način. Redali su se večeri od Pleternice, Jakšića, Požege, Kutijeva, Velike i ponovo ovdje u centru Županije. Bila je čast svakako da odaberemo centar Županije ovdje u Slavonskoj Ateni u Požegi da održimo ovaj velebni skup posjećen, puna sala sa 500 ljudi ovdje. Uz naše drage prijatelje iz ovog kraja koji iz čitave Slavonije koji su došli ovdje, imamo puno dragih gostiju izvan Županije. Ja bih se pridružio ovim pozdravima našeg voditelja, pa bih pozdravio potpredsjednika Sabora profesora Ivana Tepeša, zamjenika župana Ferdinanda Trohu sa suprugom i dakako našeg domaćina večeras ovdje, gradonačelnika grada Požege Vedrana Neferovića sa suprugom. Ali također pozdravljam sve vas ovdje nazočne iz društvenog političkog života Županije i cijele nam Hrvatske. Što reći, ovo je prilika možda da se malo saberemo, da vidimo šta smo napravili ovih 20 godina. Prilika je da se zahvalim svim mojim prethodnicima, od prvog predsjednika Ante Pavkovića, zatim dugogodišnjeg predsjednika doktora Branka Mihalja sa tajnikom Marinkom Šarićem. Evo i sada je mene pripala ta čast zadnje dvije godine da vodim udrugu sa svojim vrijednim tajnikom Radoslavom Ukojom, ali dvije osobe ne čine ovu udrugu. Ovu udrugu sačinjavaju jedno tijelo, 20 ljudi iz privrednog, kulturnog života grada i Županije. Ne žele da ih imenujem, ali od srca im zahvaljujem na svemu što čine u organizaciji i da ne zanemarimo stare običaje hercegovaca na ovim područjima. Sila su zapravo i pokušaj
oživljavanja onog doba u kome su surovost životnih uvjeta u današnjici nezamislivi bili poticaj za još veću životnu borbenost. Filozofija Hercegovaca sadržana je u povijesti obitelji koja je znala ostati udružena radeći na zajedničkom cilju, njegujući vrijednosti rada, truda, marljivosti, sposobnosti, ostavljajući pri tome svoj rad i razvoj na urođenoj težnji da žive i osvajaju nove horizonte. Hercegovci su u potrazi za slobodom i boljim stilom života naseljavali najudaljenije predjele svijeta. Uvijek su se isticali sposobnošću, vrijednošću, ali nikad nisu zaboravili svoj rodni kraj, vezu sa tim krajem, uvijek su se vraćali, pronosili priču o njemu i donosili taj kozmopolitski duh. Evo, tako i ovdje možemo reći da Hercegovinu pamtimo po mnogim velikanima od Hercega, Hajduka, vojskovođa, do mnogih pisaca, pjesnika, intelektualaca na svim nivoima društvenog djelovanja. Pamtimo ih po vrhunskim sportašima koji su proslavili Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu u svijetu. A također pamtimo i po jednostavnim ljudima, poljoprivrednicima koji vrijedno rade, ali i po onim jednostavnim njihovim pričama o smislu života. Ja bih želio večeras da ovo večer provedemo u jednom ovako ozračju, raspoloženju. I kao i svake godine, mogu reći kao vinar, da smo priredili i jednu degustaciju vinara porijeklom iz Hercegovine, ali se nama pridruži vinari ovog područja i želimo i kroz ovo silo promovirati brend ovoga kraja, jer mnogi Hercegovci su naselili ovaj kraj, tu je priroda posebno darežljiva i je Bog, kažu, razapeo najljepši šator na svijetu. Nažalost, i Slavoniju raseljamo, tako da smo i mi žalosni ovdje i Hercegovci u Slavoniji što se to događa i što se jedan maćehinski odnos i prema kraju gdje brojni Hercegovci žive događa. Ja želim, evo večeras, da zajedno zapjevamo, da tambura, ganga, gusle, vino i pjesma noćas griju našu dušu. Živjeli! Evo ga, pa može jedan veći pljesak za predsjednika i cijeli organizacijski odbor. Mislim da će ova večer itekako biti lijepa i to zaslužuje da ih se pokloni. Već sam govorio da imamo gostiju sa svih strana. Vjerujem da mi nećete zamjeriti što ću pozdraviti još dodatno i predsjednika zajednice Hrvata Istočne Hercegovine. Iz Zagreba nam je došao gospodin Ivan Šutalo. Također s nama su i gradonačelnik Gruda Ljubo Grizen. Te gradonačelnik Posušja Branko Bagu. Budući da je predsjednik već naglasio kako Hercegovačko silo traje već 20 godina, organizacijski odbor se želi zahvaliti svim općinama i gradovima i svim domaćinima i sponzorima u proteklih 20 godina Hercegovačkog sila. A večeras smo u Požegi. Naš domaćin večeras je gradonačelnik Požege, gospodin Vedran Jeferović, te ga ja molim da kao domaćin sve vas skupa pozdravi i otvori Hercegovačko silo. Poštovane i uvažene dame i gospodo, dragi gosti zavičajne udruge Herceg Stjepan, iznimna mi je čast i zadovoljstvo večeras vas pozdraviti u gradu Požegi i u ovoj prigodi 20-godišnjice vašeg rada na ovom prostoru, na ovom prostoru Požeštine i Slavonije. Čovjek bez korijena, čovjek bez identiteta, čovjek bez svojih predaka je siromašan i čovjek koji ne može biti zadovoljan bez obzira gdje se nalazi. Svi vi koji ste sa vašim precima ostvarili kontakt
kroz ovu zavičajnu udrugu, sa krajevima iz kojih ste došli u Slavoniju, naselili je i vrijedno stvarali nove vrijednosti na ovom prostoru. Evo, i ovim dijelom, radom, kroz ovu udrugu pokazali ste što znači povezanost, što znači prijateljstvo, zajedništvo i nacionalni identitet da bi opstali i sačuvali sve one vrijednosti. Drago mi je da je upravo grad Požega pokazatelj uspješnosti mnogih ljudi iz Hercegovine koji su ovdje došli i napravili na dobrobit upravo Slavonije puno dobrih poslovnih projekata i ostvarili napredak sredine u kojoj svi zajedno živimo. Od srca vam se zahvaljujem svima što ste me večeras počastili da otvorim ovo vaše druženje i nadam se da će još generacije vaših sinova, unučadi zadržati ovu tradiciju i nastaviti ovo okupljanje upravo iz razloga da znate tko ste, što ste i kome pripadate. Hvala vam lijepo. Dragane Pretinac. Evo, u međuvremenu nam se pridružio još jedan saborski zastupnik, Pero Ćosić, pa molim da i njega pozdravite jednim velikim pljeskom. Evo sad dolazimo do onoga dijela gdje ćemo zapravo pokazati svu raskoš bogatstva hrvatskog naroda, a tako i nas Hercegovaca. Pa bih ja zamolio da nam se pripreme prvi naši izvođači večeras, pjevači Gange iz Gruda, Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Sveta Kata Grude, Sveta Kata iz Gruda. Evo, dok nam se oni spreme za nastup, ja moram istaknuti ono što sam već spomenuo, to bogatstvo hrvatskog naroda. Ovdje u Slavoniji imamo bećarac koji je zaštićen UNESCO-om, a u Hercegovini imamo Gangu koja je također zaštićena UNESCO-om poveljom. Tako da je to itekako vrijedna stvar i puno stvari u Hrvatskoj još čeka na zaštitu od UNESCO-a. Tako da budimo ponosni na ono što imamo, a ja vas molim da još jednim pljeskom pozdravimo i Gangu i naše izvođače. Thank you.
ovako je služba, mi je baš pametna glava, mali će biti. Uzdravlju dragi Slavonci i svi drugi okolo sjedeći, koji se ustima ljubimo i očima gledamo. Ljubili se i mrzili se mnogo lita i godina iz ove čaše uzdravlje naše, najprije gosta, a ostali šta ostali. I tu vaše kuće je dubi dolovi, oni vam pasli rogati volovi, pčelice vam prikrivale sunce, koze vrane prikrivale strane, a jačine brdavi dolovi. Bog te očuva, tisna klanca, mršava prasca, brkate cure, bratičke bure, krnjava lonca izla gospodara, veliki daća, usrani gaća, čarave planinke, dobrodiva gosta. Hodi je prijatelj, neka i ostane. Ako se ne budi je ti okrenut, daj mu Bože lojale noga i ostanu u glavu, izaša van i psi ga pojeli, a mi zdravo i veselo bili. Bog mi to tvoj godovnjak ti te čuva. Tisna mosta, pjanjna gosta, pratarske klefe, potomske osvete, duboke grabe, cokeljave, babe, konja, bosa i čovjeka čosa. Uvijek ti dobro bio, sa sitih kusa, a ščoravi dilio. Prikuću ti drvlje i kamenje, dalje njegujadi jasenje, a u kući zdravlje i veselje. Prikuću ti marva rogata, a u kući tičica kurata, a bile ti se hiljadi leonce, a pasi bisti im bucali doce. Kad koso kosio, sve koste nad nosom. Kopači ti pete motikama ne tukli, a sunci ti gaćera poreza ne sunci. Kad ušu mu koša, s najvećim tovarom doša. Da si prvi na ilu i prvi na dinu. Kad žena vagala, muško ostaje ne iza, ne saju kod goti. Puca odrada mi ostavlja, pijući za te povro, vrate moj, vi svi živile, bujica će godina. Uzdrav! Pristižu, mene je zapala čast tako pozdravljati ih redom, pa bih vas molio da jednim velikim pljeskom pozdravimo bivšeg saborskog zastupnika i potpredsjednika društva hrvatskih logoraša, doktora Antu Kovačevića. Slijedi nam također još jedna pjevačka grupa, ali ovdje, iz Slavonije, zapravo Hercegovci porijeklom, Hercegovci u krvi, ali tu su s nama večeras pjevači Gange iz Slavonije, Ljubica i Jure Soldo, njegova žena, i s njima u pratnji gospodin Tomislav Kovač Strukić, pa da čujemo što će nam oni večeras izvesti. Naravno, pljesak i za njih.
Evo da vam budem iskren, kad sam bio Klinjo i kad sam bio tamo dolje u Hercegovini kod svojih, pa tu ti stari, oni to gange žežu, ja kažem, ljudi moji, šta, evo idem ja s njima pjevat. Kažu stari, oni, nemoj, kvarit ćeš im. Molim, kako kvarit, majko mila. Malo sad, kad sam malo stariji i kad sam i svirao i radio u glazbi, shvaćam da je ganga jedna vrlo zahtjevna pjevačka disciplina. Zato vas molim pljesak za sve ove pjevače koji su to odradili besprekorno, u to uopće ne sumnjajte. Već spomenuti Tomislav Kovač Strukić je zapravo guslar, ali je sa svojima eto tu malo zapjevao. To je najpoznatiji diplar i guslar u Hercegovini. Izradio je preko 600 izvornih glazbala Hercegovine. Možete ih vidjeti ovdje kod pozornice, ali možete ih vidjeti na njegovom štandu ovdje ispred sale, gdje imate i njegove CD, dva CD-a izdao lani, te ostale rekvizite, dijelove narodne nošnje, te gusle i sve ostale instrumente koje možete nabaviti ovdje kod njega. Mislim da je to izvanredna prilika, jer on nam dolazi iz srca Hercegovine i dao se potpuno u to. Ja vas molim da jednim velikim pljeskom pozdravite Tomislava Kovača Strukića, koji će nam izvesti Isičaka iz pjesme Nevesta i svjekar. Oh,
Tako je, tako je. Evo, hvala mom imenjaku Tomislavu. Evo, pomalo mi privodimo kraju ovaj službeni protokolarni dio, ali imamo još toga prije večera što trebamo za odraditi. Pa ja bih za početak pozvao gospodu Antu Barišića Čanu. Poželjam pljesak za njega da ga malo podkripimo. Gospodina Antu Pavkovića Šišoviću iz Rakitna. Gospodin Ante Pavković, neka mi se to pridruži ovdje na pozornici. I gospodina Ivu Žuljevića Iću, da ovdje dođe malo do nas. Također pozivam i predsjednika udruge Herceg Stjepan Marinka Markotu da uruči plakete. A plakete su za nesebičan doprinos radu udruge i organizacije Hercegovačkog sila svih ovih godina, svih 20 godina, ljudi su koji su bili aktivni. Pa evo da koju riječ prozborimo o gospodinu Anti Barišiću Čani. Evo, ja molim predsjednika udruge Marinka da dođe ovdje, a ja ću reći da mu dodjeljujemo plaketu za zasluge jednom od osnivača udruge Herceg Stjepan, jednom od inicijatora održavanja manifestacije Hercegovačko silo. Dakle, čovjek koji je zapravo cijelu ovu priču započeo, ja vas molim da ga nagradite jednim velikim, zapravo najvećim mogućim pljeskom. Plaketu će uručiti sadašnji predsjednik udruge Herceg Stjepan na uspomenu i lijepo sjećanje i za sve zasluge koje je gospodin Barišić napravio za sve Hercegovce ovdje u našem kraju. Naravno, uz plaketu gospodin će dobiti od udruge i križ od loze koji je to simbol svih nas. Pa evo, ja molim gospodina Antu da nam se obrati s kojom riječi. Puno vam hvala, ja ću biti kratak i jasan, sve vas pozdravljam iz srca i duše, jer prvo Hercegovačko silo sam osnovao ja, a sad je nastavio još jedan bolji i organizovani čovjek koji će bolje raditi i bolje more i bolje je od mene puno. Puno vam hvala što ste došli dogodne, vas još više neka bude. Molim vas lijepo. Bravo, bravo. Tako se to radi. Čestitam još jednom i zahvaljujem od sveg srca. Sljedeća plaketa ide gospodinu Anti Pavkoviću Šišoviću iz Rakitna za dugogodišnju potporu u udruzi Herceg Stjepan u održavanju svih dosadašnjih hercegovačkih sila. Pa molim jedan veliki aplauz i za njega. Plaketu također uručuje predsjednik udruge Herceg Stjepan Marinko Markota. Pa evo, ako gospodin Pavković želi nešto reći, on bi za sad se branio šutnjom, što se kaže. Mi vam zahvaljamo od sveg srca i čestitamo na plaketi. Također i za njega imamo križ. A tu je i Rade koji to vješto odmah nagrađuje. I imamo još jednu plaketu. Ha, zapravo nije Hercegovac, ali kao da je. Naš gospodin Ivo Žuljević, također višegodišnji sponzor i donator Hercegovačkog sila, pripadnik Ramske zajednice u Požeštini. Molim ja veliki aplauz i zahvalu za gospodina Žuljevića koji je uvijek uz udrugu Herceg Stjepan. Evo, kažu je Hercegovac. Mora biti. Mi se zahvaljujemo svim nagrađenima koji su dobili plakete, a mi imamo još malo neslužbenog dijela koje ćemo odraditi ovdje, dodjela nagrada i zahvala pojedinim ljudima koji su ovdje s nama skupa. Dakle, za gradonačelnika Požege, za krasno domaćinstvo ovdje u restoranu Sara, pozivamo gradonačelnika da dođe i primi zahvalu malu od udruge Herceg Stjepan. Može jedan veliki pljesak za gradonačelnika.
Tomislav možda nije znao, ovo je rezbaren i izjasan na grb grada Požege koji je izradio naš guslar Tomislav Strokić. Hvala mu lijepo. Županije, gospodina Ferdinanda Troku, kojeg još nismo pozdravili, a sad molim ja veliki pljesak za zamjenika župana, gospodina Alojza Tomaševića, našeg dožupana Ferdinanda Troku. Molimo da dođe preuzme jednu knjigu, zahvalu od udruge Herceg Stjepan za županiju, za sav doprinos kroz sve ove silne godine organizacije Hercegovačkog sila. Župan i predsjednik malo se obratili, pa vi slobodno recite. Ovo je poklon knjiga iz Hercegovine, poznatog našeg stručnjaka doktora Bože Skoke Hercegovina, koja je izložena ovdje na štandu. Mislim da nećete zažaliti po vrlo popularnoj cijeni, ali prekrasna stvar za imati u kućnoj biblioteci. Hvala njemu. Naši gosti iz Hercegovine, iz Gruda, nisu došli praznih ruku, pa bih ja zamolio da nam se pridruže i oni ovdje, da uruče svoje poklone koje su namijenili svojim domaćinima, županu koji, nažalost, večeras nije mogao biti s nama, a u ime župana će preuzeti velički načelnik, gospodin Vlado Boban, pa ja molim gradonačelnika grada Gruda da se pridruži ovdje s nama na pozornici, kao i načelnika Velike. Pa evo jedna svečana primopredaja. Da, ovdje kod nas u Velikoj se dobro jede, tako da budite sigurni da kad pozovemo župana i sve vas da dođete kušati taj pršut, da će brzo nestati. Evo može jedan veliki pljesak za naše goste, koji nikada ne dolaze praznih ruku i mi im od srca zahvaljujemo. Također, oni nisu zaboravili na predsjednika udruge i ovdje je jedan simboličan poklon iz Gruda za njih. Također, i za, evo ima tu, Hercegovac s razlogom, kaže ovako u podnaslovu, knjiga za one koji Hercegovinu i Hercegovce vole, a još više za one koji ih ne vole. Tako, ako imate svoje goste u koji nas baš ne vole, podijelite im te knjige, obavezno. Također imamo još jedan poklon iz Gruda ovdje za gradonačelnika Požege, za našeg domaćina, gospodina Neferovića. Eto, oni su se svih nasjetili, pa im od srca zahvaljujemo i nadamo se da će se dobro provesti ovdje u našem društvu. Dragi gosti, mi smo ovdje završili sa službenim dijelom protokola i sa neslužbenim dodjelama nagradama. Zahvaljujemo se svima koji ste sudjelovali u ovom dijelu, koji ste dali svoj trud i obol u organizaciji ovog sila. Ja vam također moram naglasiti da večeras Hercegovačko silo iz Požege ide izravno u live streamu na kanalu na adresi www.hkcp.hr, gdje možete poslati svojim bližnjima da vas malo možda i vide i da uživaju u večerašnjem
programu Hercegovačkog sila, tako još ću jednom ponoviti adresu www.hkcp.hr gdje možete uživo pratiti zbivanja sa Hercegovačkog sila, pa eto, ko ne kaže da mi ne pratimo trendove i tehnologiju. Evo, došli smo do samog završetka, prije večere, naravno ono što ide, već smo spominjali naše župnike, pa ja bih molio da nam se ovdje na pozornici pridruži pater Zlatko Papac i da je zajedno s nama i da povede molitvu prije večere i da nas sve skupa blagoslovi. Molim je jedan veliki pljesak za patera Zlatka Papca. Molimo zajedničku molitvu koju nas je naučio Sin Boži Isus Krist. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Pomolimo se. Blagoslovi Gospodine ovu zajednicu koja se okupila u Požegi. Blagoslovi Slavoniju koja je imala mjesta za cijelu Hercegovinu. Blagoslovimo Liku, Zagorje i Međimurje, koji su krajevi Hrvatske na odnoj strani. Blagoslovimo Velebit, najveći dio Hrvatske koji dotiče nebeske visine. I blagoslovimo najljepše more svijeta, Hrvatsko more, koje se zove još i Jadransko. Na njemu su mnogi bili iz cijeloga svijeta i oduševili se ljepotom mora, i još više ljepotom hrvatske ljubavi, gostoljubivosti i prijateljstva. I na kraju svima vama koji ste se okupili ovdje u Slavoniji, koja je otvorila širom vrata i nama iz Hercegovine, neka Slavonija bude ponosna i zahvalna Bogu za sav svijet. I na kraju, svi narodi imaju svoje čari, ali ja mislim da Hrvati imaju sasvim poseban čar i sasvim posebno čudo. Zamislite vi, Međimurac i Hercegovac, to su dva svijeta. S druge strane, Dalmatinac i Srijemac nisu li to dva svijeta. I prođite dolje u Liku i prođite na kraj Hercegovine, zar to nije sav svijet u malome. Različiti, a svi svoji. Svi se volimo, a svi drugčiji. I ja vas ovdje pod slavonskim suncem pozdravljam. Slavonija nas je primila i otvorila širom srce i ruke nama na dobrodošlicu. A mi se ovdje osjećamo kao svoji na svome. I pozdravimo svetu Bogorodicu koju stujete u Hercegovini, pogotovo kako je procvjetalo Međugorje. I pozdravimo je svi najpoznatijom molitvom koju svi molite u svojim domovima. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grješnike, sada i na času smrti naše. Amen. I na kraju svi ćete se razići do krajeva Hrvatske. Pozdravite slavonskim pozdravom i slavonskom širinom.
i recite u Slavoniji ima srca i širine za svu Hrvatsku i za sam svijet, kao što ga ima i u svakom dijelu Hrvatske. I nijedan narod ne odbacuje, ali je ovako šarolik, raznolik, s puno srca i duše, to je samo Hrvatska. Jer sam ja Hrvat i svi vi, onda čestitam sebi i svima nama. Neka je Bogu hvala za najljepšu zemlju svijeta koju zovemo Hrvatskom. I 20 godina je već slobodna, slobodna. Gazili su nas 1000 godina, izuzev 41. do 44. uvijek smo bili nečiji. I sad 20 godina smo svoji, ali na nesreću ne znamo se uče da budemo svoji. Ja želim sebi i svima vama da se počnemo učiti biti svoji, pa gdje god se nalazili, na kom god dijelu, na visinama Velebita ili na visinama Slavonije. Sretan put svima kući, pozdravite i recite da je Slavonija imala i širine i srca i za svu Hercegovinu. Bog nas blagoslovi. Hvala Tatjana na predivnim riječima. Može to malo i jače, može to svakako jače. Nakon što smo se prikrstili, valja dobro zapljeskati ovakvim riječima. Ja se zahvaljam još jednom i pateru. Također se zahvaljujem ljubaznom osoblju restorana Sare, koji će nam sada servirati večeru, a vas prepustam da uživate i vidit ćemo se i čućemo se nešto kasnije. Zabavljat će vas poznati požeški sastav Areo Band i njih skupa pozdravljam. Dobar vam tek!